Lijepi pozdrav, s vama je Juraj Odračić, župan plemenite općine Turopoljske. Uoči dana Svetog Jurja, našem pučkom otvorenom učilištu, nekadašnjem učilištu Jure Kokot, želim čestitati njihov dan. Prije svega ovo je prigoda da se zahvalimo svim djelatnicima učilišta koji oplemenjuju kulturni život našega grada, a i svim umirovljenim djelatnicima koji su to predano radili u posljednjih 60 godina. Plemenita općina i učilište gaje dobrosusjedske odnose, s obzirom da se naš ured nalazi u zgradi Velikogoričkog učilišta. No, imamo mi i zajedničkih projekata. Posljednji u nizu, one sa bibliotekom Albatros, izdavanje knjige autora Ivana Rožića, naslova Povijest plemenite općine Turopoljske. Knjiga je to koja na više od 300 stranica donosi mnoge zanimljivosti iz povijesti našega kraja. Veselimo se zajedničkoj promociji te knjige, a do tada svima vama želim svako dobro.